Pozdrav ljudi, ja sam Ivan Niković ovo ovaj, je a ja, nogometni podcast i prvo da vam kažem prije nego vas upoznam sa gostom, ne berite brigu. Kasa da Los je preživjela, ja sam preživio, do duše kupujem novi televizor jer stari ja sam malo za te Je, jer stari televizor nije preživio Bayernovih. Pa sad se nisi javio. Je, bi, bilo je napeto. Stari televizor nije preživio ovih Bayernovih 5:0. <laughs> evo, Simke je bio iskreno zabrinut za mene. Nazvao me jučer i pitao me, jel sve u redu, jesi doma, jesi u bolnici, sve je u redu. Tako da evo. E, Moj gost danas, stari, e, i kad već pričamo o Bundesligi, stari bundesligaški kapetan, Boris Živković, Boris, bok. Bok. E, ajmo krenuti zapravo onda s tim, ovoga, s obzirom da si veliku većinu svoje karijere igrao u Bundesligi. Tada se to nije dogodilo niti jedan put. Što miš, kakva je situacija u medijima danas i općenito atmosfera unutar tog njemačkog medijskog eh, nogometnog prostora kad Bayern izgubi pet 0 Pff, Ne znam da li se dogodilo, ne mogu se sjetiti davno je bilo kad sam bio aj tamo igrao, ali eh, koliko, mislim da je jednom, eh, ali što se tiče Bayerna, na njih to neće utjecati ništa, mm. to je njima... Uh, oni će se voditi onom starom vodiljom bolje jednom pet 0 nego pet puta po jedan nula, to je sigurno. A mislim da i u klubu možda ne toliko drago, ali podsvjesno da se spuste na zemlju, jer već sto godina ne mogu izgubiti utakmice šta im je, više I igraju i sve metu. Tako da mislim da, a što se tiče novina, publike, javnosti, ljudi koji su protiv, naravno, za svoje klube koje navijaju, koji su protiv Bajerna, svima bi će biti drago i bla, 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 ali javnost novine da se spuste na zemlju i to, ali mislim da je... Mislim da im je osobno, moj mišljenje da im je dobro došlo to, radi sad Lige prvaka i dalje i ovo ono, pa da vidi se šta će mm. dalje biti. Da, moram pitati da sam na sličnom tragu, a mislim da su oni točna ekipa gdje će reći, ok, ovo Sve smo ozbiljno De, zastrali, desilo ali... desilo se šta se desilo. Da. Ja nisam gledao utakmicu, ne znam jesi ti gledao jesi? U snimci sreću. I? E, pa jedna od onih utakmica gdje si dobio pet, on, dobio si Koliko pet Koliko je puta golo... Gladbach prešao od centara Puno puta. Puno puta, da. znači bili su totalno... Mislim gledaj, Baja niste mogao da dva, tri gola da se razumijemo, ali ono što, što je problem te utakmice je dobio si pet golova na pet različitih načina. Nije da su našli jednu ja, manu pa nju sve iskovi... se pogodilo i Tako. to je to, to. Utakmica dan zaboraviti i to je niko više danas u Bayernu neće pričati o tome. To je jedina istina. Da. U Bayernu neće niko pričati o tome i to je to. Evo kad već pričamo o, o tom jednom psihološkom elementu da se možeš, to recimo Amerikanci jako dobro rade pošto imaju te sezone od 80 utakmica i od, znaš ono Lakers i izgubi od nekog 30-40 razlika, oke okay, nema veze. Za dva dana nam je nova utakmica igramo dalje, kao da se ovo nije dogodilo. E, koliko je zapravo teško ono na toj top razini nogometa na koji se ti igro, toliko brzo se idemo dalje? E, znaš šta je, to je problem možda i u Hrvatskom. Mi često pričamo kad se sastanemo u vezi nogometa mm -hmm. i ono prijatelji, bivši igrači su igrači. I kad pričaš sa klincima, djecom, današnjim nogometašima, mlađim ili koji postaju, koji žele okay. postati, da shvate da je poraz sastavni dio sporta, života. Općenito prvo života pa sporta i tako i nogometa. Ne možeš sve povijediti, niti ćeš. To je vrlo jednostavno jasno. Šta se dešava? Če se u Bajernu prekinu trenira danas? Ili neće biti u subotu utakmice? Neće. Vratiti je ne mogu. Mogu samo sutra. I kakav izbor imaju? Koji igrači uspiju zaboraviti i tako prebaciti prešalta da sutra? Oni igraju ti velikim klubovima i na velikim razinama. I godinama traju. Ja sam naučio sa 21 godinom kad sam došao u Njemačku, sam naučio da posljedne utakmice koje smo izgubili kući šta sad? Znaš, dolaziš 21 godina igraš, izgubio si, jesi kriv, ne znaš jezik, jesi kriv, nisi kriv, vraćaš film u glavi, nisam kriv. Za nešto. Mm -hmm. Za neku situaciju. hoće li te trener iz, sljedeću utakmicu hoćeš igrat. Mlad si, boriš se i sve to. U slačionici je muk. Dok kapetan ne skine dres. Skine dres i kopačke i gotovo. Počinje priča, zezancija, sutra ćemo imati analizu, a mi više ovo vratiti ne možemo. Znači, gotovo, prekriženo, x, kraj, zaboravi ovo dalje da se u subotu sljedeću to ne desi. Jer gdje bi odvelo da, da razmišljamo i da vraćamo film? A samo bi se to radilo, ne? Uvijek isto. Znači, to su Englezi, ja sam igrao u Engleskoj, u Njemačkoj po Engleskoj, i to je ono, na top, top levelu zadnja, u Engleskoj još ekstremnije. Ekstremnije kako mogu zaboraviti, izbaciti taj film. Mi ovdje smo na Balkanu naučeni, drugačije znaš. Razmišljaš pet dana, sedam, pa se svađaš sa suigračem, pa s ovim, pa kako, pa prigovaraš sedam dana ovom. U njih je važno da ti možeš sam sebi reći da si ti dao svoj maksimum, da si srce ostavio na terenu, sve napravio da pobjediš, protivnik danas bio bolji ili nisi imao sreće, bla bla bla, uh -huh. ali bitno je da, da ne možeš sebi prigovoriti ili ovo ono da tebi neko je, što ti nisi ovdje trčao, ovo ono, bla bla, i onda je nikakav problem. Da, to je, rekao bi, vrlo zdrav pristup ovoga. Jedini ispravan, po mene moje osobno mišljenje je jedini ispravan pristup jer ne možemo vratiti koliko god mi je analizirali možemo analizirati samo da nam se ne desi to što si ti sad rekao pet različitih načina pet golova da nam se ne desi iz prekida da ču da ne vaših igrača da ne odigra dupli pas, da ne pro... to možemo na treningu sutra raditi ali mi to vratiti ne možemo a ako ćemo sad pet dana o tome pričati, zašto ti nisi zatvorio ivane zašto nisi zatvorio pa gdje ćeš biti nećeš spavat pet dana razmišljat ćeš o tome i opet će doći subota opet ćeš istu grešku napraviti od podsvjesnog razmišljanja i toga svega ćeš istu stvar <laughs> je Potpuno se slažem s tobom, ali, ali rekao bih da je to nekako jedan, što si sam natuknuo, jedan dio sportske, ali i životne kulture koji nama malo nedostaje. Znaš, pustiti stvari, ići dalje. Mislim, pustiti, glupo je reći pustiti, nego jednostavno ne možemo je vratiti. Znaš ono, pobjedio si čestitam ti, ali nisi bolji. Bajer je čestito, sigurno gladba. Mm. I rekao, čestitam, danas ste pobjedili, ali niste bolji. I vidit ćemo. Sljedeću utakmicu. Kužiš? Da. Nema sad ovo ono i šta? Hoće zaustaviti se nogomet? Hoće zaustaviti nogomet? Neće. Sutra opet trening. Jel istina? I opet ne. u subotu utakmice. I opet ako izgube u subotu. 5 -0. Opet u nedelju imaju trening. Nije u nedelju završen nogomet, ne igra se više nikad nogomet. Opet oni moraju u nedelju u slačioncu, skinuti se, obući se na teren, izaći vježbati i trenirati. Da, da, ali to je kao, kao, život na nekoj drugoj planeti, ja bih rekao. Ovoga. Ali eto, ima i toga, ne? Da reci, obično počnemo, sad, sad, je izniman slučaj zbog, zbog tih okolnosti, ali obično počnemo sve podcaste, pa tako, ajmo probati sad i ovaj uz mali delay. Čime se danas baviš? Već 11 godina ne igraš, 12. Kako ti idu dani? Prestao sam sa 22, pa 12 ne igram. <laughs> uh, pa da, u pravu se 12 godina već ne igram. E, zadnjih deseta godina imam jednu, imamo jednu e, firmu, menadžersku agenciju. E, dva moja prijatelja, bivša suigrača, Goran Vlaović i Mario Stanić i ja, mm -hmm. nas trojica. I zabavljamo se s tim, ajmo reći, nogometnim stvarima, igračima, odgojima igrača, gledamo utakmice, gledamo igrače, djecu i pokušavamo pomoći novim generacijama, klincima, savjetovanjem, mi zovemo to takozvana današnje, sve su menadžerske agencije ili agenti ili menadžeri. Možda mi što smo, zato što smo sva trojica igrali na nekoj visokoj razini, pa gledamo drugačije i znamo neke razlike između menadžera ili te priče, da sad nije tema to i kakve su to priče i, i mi to zovemo savjetnički, jer djecu da uvedeš, savjetuješ, da im pomogneš, a te priče menadžerske i ovo ono, to su za neke druge teme i nisu za, za ovo. Tako da smo u tom, okay. u tom smo segmentu, imamo firmu, kažem, i bavimo se time, igračima, tražimo talente što se nama sviđa, zastupamo, vodimo, savjetujemo i to je to. Da, što se tiče tog elementa rada sa mladim igračima, manje više svi koji rade s njima kažu uvijek postoji jedan najveći problem. Pa evo, baš bih tebe volio pitati i taj problem su roditelji. Kakvi vi s time izlazite na kraju? Pa, mogu ti reći da je istina. Jedno, m, nije uvijek 100% istina, ali velika je istina da ima problema s roditeljima, jer nažalost situacija u državi gdje živiš i tako je kako je i platežna moć i i život je takav kakav je i kažem i plaće roditelja i s, malo ih je financijski neovisno i nažalost većina roditelja ne svijali tako je kako je istina, većina vidi već možda izlaz iz neke svoje situacije, nažalost kroz to kroz svoje dijete, ako je talentiran ili šta ti ja znam. Ali ne mogu da shvate da to nije samo tako, da nogomet nije, evo ga, 12 godina, 13, 14, 15, top je, Talina zabija 100 golova, super. Opet ćemo se vrat na onu priču. A sutra? Sutra je opet trening i utakmica. Šta ako ne zabiješ sutra? I kad zabiješ, šta ćemo opet? Opet i projekcija utakmica. Znači, ostajeti od kad si se krenuo baviti, barem tako razmišljamo i, i ja i Mario i Goran, dok si počeo se baviti ili igrati ili kao pionir i ovo ono kadet junior, dok kad god ne završiš karijeru će ti biti gazi i dokazivanje. Jer jedino to kad staviš sve posle je jedino, jedino je taj put takav. Ne možeš ti od 18. do 20. top si, super si, najbolji si u Hrvatskoj ili u Europi super i sad u 20. završavaš karijeru. Jedino onda da završiš karijeru. Jel' tako? Ili da potpišeš ugovor na pet godina i sad to... I nebitno, može i to. Evo, da ti odgovorim i na to. Otpisao si ga u 20. od 25. Super. I zaradio si novce. Ako ti je to cilj ili ovo ono, danas su veliki novci... Znaš li igra. to igračima dogoditi, ne? Danas su veliki novci puno veći nego u naše vrijeme u igri. Okej. Okay. ali zašto onda ti u 25. igraš i dalje? Zašto se onda traži? Je li istina? Da. Nemoj onda prestane završiti taj ugovor, završi i bavi se nečim drugim. A ne, igro bi još tamo vam. Zašto? Što nisi u 20. to trenirao kad si potpisao? Taj, zapeo još više. Jer opet je sutra trening, utakmica, dokazivanje. I dok god igraš do 35. 34. 32. 30. Zavisi kad ćeš se objesiti kopački oklin, uvijek će ti biti trening, utakmica, dokazivanje, da budeš bolji od suigrača. Neko jednostavno protim... nema mentalitet za to tako gurat. Do... Tako je, ne, ali onaj koji ima uspije. Koji no. ima taj karakter i mentalitet uspije. U naše vrijeme nisi se opterećivao, nije se išlo za novcem da se ti sad... Ok, danas stvari se mijenjaju iz dana u dan. dan. Uh, pa se vrlo lako možeš, ajmo reći, osigurat nešto i mm. no, ono ali mi kad smo igrali na najvećoj razini u dobrim klubovima i dobro zarađivali za to vrijeme i ogromne novce u to vrijeme ko što i danas u ovo vrijeme oni zarađuju mi smo željeli pobijediti i išao si na treningu gazio tu koji na utakmici jer niko ne razmišlja na treningu na utakmici da tebi dolazi plaća ili ovoliko ili onoliko to su danas je to sve biznis preveliki Preveliki su novci u igri, preveliki biznis, previše se piše po novinama, po televiziji, stalno se spominju cifre. I djeca, i ljudi, i roditelji, ili igrači možda i lude, divlje, ko će znati. Mm. Dobro, ajmo onda na taj dio ovoga, sa samog terena. Imamo zapravo jako puno dobrih tema. Uh, jer uh, uvijek kad uh, sa, sa, sa dečkima tvoje generacije koje su igrali tad, tad nije bilo toliko medija, nije bilo interneta, bilo je manje informacija i onda uvijek kad zapravo razgovaramo možemo iznijeti nešto sasvim novo, jer jednostavno tada se nije nije bilo toliko toga dostupno. Evo primjerice, ti si igrao za, za Bayern Leverkusen većinu svoje karijere, koji je bio top klub u Njemačkoj, top, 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 uvijek u borbi za top četiri mjesto za ligu prvaka. U šest godina smo tri puta izgubili prvenstvo na bod ili gol razliku Tako tri puta dva puta drugi u šest godina a u hrvatskoj ako u tih šest godina smo mogli ispratiti pet utakmica Bayer na skoro sam puno rekao samo u Ligi prvaka kad se došlo daleko da. pa je HRT to prenosio i to je bilo to. Dakle, potpuno drugačije nego danas. Danas se može gledati svaka utakmica Bayer Je, ali to ti je ono, to je bilo prije 20 godina ili šta ti ja znam, ali šta znaš i za 20, 20 godina šta će biti, kako će prenositi, možda ćeš gledati sve i ovo. Je. To je tako vrijeme bilo i ja se s tim niti ono se pričaš, niti zanostiš, niti opterećuješ. Ja, mi znamo koji smo u to vrijeme igrali, vani kako je, šta je, koja je razina, koji je klub bio ili šta je, ili veličina u kojoj ligi. A sad što ovdje ljudi ili javnost nije znala sam skažeš internet ili ovo Ta. ili ono. ok, ali otiđi ti, ti u njemačku pa pitaj. Ti si tu u Hrvatskoj, otiđi u Njemačkoj pa pitaj za neki klub ili ovo ono. Nebitno Freiburg, Mainz, Keln. Uh, Hertha Keln, pa ćeš vidjet. A u Hrvatskoj reći, o, šta ovo, ono. Ali treba doći do tamo. Je. Mislim, e, to je isto zanimljiva priča. Dakle, većina naših igrača dođe u velike inozemne klubove ili kroz reprezentaciju ili kroz veliki hrvatski klub. U tom slučaju direktno iz Dragovoljca u Bayer Leverkusen. K kak je to uopće funkcioniralo? Če, čudno kad bi ti pričao, ali pričat ću ti čudno. E, ja sam bio u u Dragovoljcu godinu dana. Tako. 96, 96. na 97. I u 12. mjesecu 96. godine sam imao jednu ponudu, tada 20 godina imam, ne puno 21, sam dobio jednu ponudu iz Švicarske. Znači to je prije 25 godina. Švicarske sam dobio jednu ponudu, pokojni e, Spajić predsjednik. Mhm. Uh -huh direktor je bio Tarzan Cvjetković. Dobili smo neku ponudu, oni su dobili, sam ja više ne mogu se sjetiti. I švicarske. Ja sam rekao da neću ići u švicarsku, jer ili ću igrati nogomet kako treba i negdje gdje, gdje mislim da mogu i gdje ću se boriti da idem i da igram, jer mi je nogomet sve i radit ću na tome, a ako ne bude mogo i ne budem taj kvalitet ili nivo ili ovo, ostaću tu igrat drogovoljcu cijeli život za tisuću maraka i <laughs> radit ću kokonobari. Takve su percepcije bili. I sve ok, jo? I sve ok, jer mi smo bili zadovoljni s tim što znamo ja i Stana nekad reći i Goran u uredu kad sjedimo, pa kad gledamo malo i cifre i ovo ono, pa počinio sam sa 17, ono, 17, 18 godina ovaj Stana je bio u Želji, ja sam bio u Sarajevu, Goran je bio u Osijeku, to je 90-a, 91-a, druga. E, cilj mi je bio za kupiti golfa od nogometa, golfa dvojku i ja sam uspio u životu. A, po, a da stan neki zaradiš, znači cijeli svijet je tvoj. Znači nije bilo opterećenje da ćeš ti zaraditi neke milijone ili nešto, ili karijeru ili nešto. Nego da, igram da pobije, da sam bolje, a ako zaradim zato što ga volim, a ako dobijem nekog golfa za to što igram i ovo ono, svijet je moj. Mm. Razumiješ me, svijet je moj. I onda se preko noći okrenem da ti za jedan dan dobiješ i stan i auto i onda sa... šta sada? A danas nije... Današnja situacija je da ti sa 18, 19, 20 skupiš zgradu za jedan mjesec ili ne znam ti šta, a vremena se mijenjaju. I kažem ti, ja sam dobio tu pondu, ja sam rekao, neću gdje sam onda imao problem sa pokojnim spajketom, problem. Volio me, ne mogu reći, ja sam njeg volio. Problem ono tipa, Dragojac je ušao u prvu ligu, ušao je u prvu ligu, mi smo bili bum, mislim da smo bili treći na tablici, To predobra ekipa, predobar trener, e, iznenađenje, pobjeđivali smo sve Hajduk, Dinamo, mi smo bili u, ono, u Bo dva, igrao sam za mladu reprezentaciju, imao sam 20 godina, ja sam rekao neću, on se naljutio na mene ovo ono, kako nećeš, ovo ono. Neki su novci bili za odštetu, ja sam rekao neću, ti dobivaš 10 puta više, 15 puta, ovdje imaš 1000 maraka, bla bla bla. Meni dosta je 20 godina, briga me nešto, šta me briga, imam stan, imam hranu, dosta mi je 1000 maraka, ne treba mi ništa. I ja sam to rekao da neću, da bi šest mjeseci posle toga mi smo izborili tu sezonu, Intertoto Kup mm -hmm. je tak bio, igrali smo Intertoto Kup. Posle jedne utakmice izgubili smo od Bastije, francuski Inter-Toto Kup, profilovali smo Pena, ali izgubili smo 1 nula u Gorici smo igrali. Posle utakmice me zove Tarzan direktor da dođem do Sheretona, da je trener iz jednog njemačkog kluba u hotelu, da žele da letim odmah s njima za Njemačku. Ja sam došao, bio je trener iz Leverkusena. Da oni već mene prate par mjeseci i, i da je to to. Tada nije bilo što ti kažeš interneta, mm -hmm. Facebooka, Instagrama, šta ti ja znam da se gleda. Oni su dolazili. Svako ljudi vani imaju svoje ljude i, i znaju i prate. Negdje su dobili, ja sam posle možda dobrih 7-8 godina saznao saznao, ajmo reći, cijeli tijek. Neku utakmicu za mladu smo mi igrali, jedan švicarski e, agent, agent, stariji čovjek, tada je igrao prije 30-40 godina u Leverkusenu, živi u Švicarskoj, počeo je se baviti s menadžerstvom i negdje tada 96. godine mene vidio i rekao je u Leverkusenu kako je imao dobar odnos s njima, dao mu imati jedan mali klinac tamo to trebaš otići ti on je otišao, pogledao tri utakmice, vidio da, ja, da, mi nismo znali ni da je gledao ni ja ni klub i posle utakmice te odlučio da I od, ja sam, to je bilo u 8-9 najveće ujutro, u 7 spakovo kofer i otišao na potpis ugovora. I to je bilo to? I to je bilo to i izašao je mani članak u, u, novinama. I onda poslije toga telefoni zvone, ovo ono, on Sony telefoni, ovo ono, jel ovo istina kakva je ovo šprdnja, zezancija, Reko, je, ja, je, ja, istina. Ma daj, ne je vraćaj se trening, je ono iz ekipa iz, iz kluba. Daj, vraćaj se, idemo na kavu, ono, rekao, ja sam, pa, ja sam već u Njemačkoj, rekao da... Mislim, to je vjerojatno bio veliki kulturni šok za tebe, ono, iz, iz pa, Dragovojica u Leverkusen. Pa je, i, i oprosti, i, i novci su bili puta pet ili puta šest nego što je bilo prije šest mjeseci. Mm -hmm. Onda sam rekao, pogledam šta je sad? Znači puta 50 nego dragovolja o, za Znači, sad ko to bio transfer od ovih ovaj švicaraca i sad ovo puta pet, u šta je sad? I to je bio jedan od najvećih transfera jer ni ja sam od tih mladih, ja reći moje generacije, prvi koji je otišao. Još je Vugrinec otišao, ja mislim, te godine u Tursku. Tek posle su moja generacija, dvije, tri godine posle hmm. su odlazili ovaj, igrači. Vat, kulturni šok od stadiona, od treninga, od svega, ali ako si karakter i ako znaš šta želiš i želiš, onda nije... Ja sam imao ok, moram reći imao sam veliku sreću, tad je u, u klubu su bili, prije mene su godinu, pola godine ili godinu došli Niko i Robi. Pa su bili, pa su me prihvatili i pomagali mi sa svime, sa jezikom i sa svim ostalim dok se ja nisam snašao. Ali kakav bi bio taj prvi kontakt? Znači, dolazi se u jednu ekipu koja ima visoke ambicije. Evo, u dobili su i, i braću Kovač koji su bili na visokoj cijeni. Nije, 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 nije to ovaj, kako se zove, nisi. Uh, uh, Robi je tada došao iz, mislim, treće lige. Mm. Iz treće lige, isto kao ja, jer je stariji godinu dana. Kao mladi talenat, ovaj, uh, jeftini, mladi, dobar igrač koji misle da u budućnosti može nešto okay. napraviti, koje su, pogo, gdje su pogodili. Niko je tad, ja mislim, igrao u Herti, okay, tako. isto tako nije star bio, stariji od nas dvije, tri godine i ovaj, kako se zove, njeg su doveli iz Herte. I to je bilo to. I stavite na trening, 25. i, i, tuci, Ajmo, se. I tuci se, nema ti ono, ovaj, ovaj, čiji je igrač, ovo, izvoli tuci se. Znaš, Kristo Žao mi je bio trener, da. da. Znaš jezik, ne znaš jezik, uh, ako znaš ovaj na terenu jezik, uh, nema problema. A kakav je bio Dao? On je kasnije ostao u pamću po onoj kokainskoj aferi, mm. uh, kad je trebao postati njemački izbornik i onda je još malo vodio trener, baš će brzo je nestao zapravo s karte. Ali tad dok je bio trener u Leverkusenu, on se smatrao ono trenerskom avangardom. Ne taj... znam, ja ne znam, znaš šta bi ti rekao, ja stvarno Sreo sam ga skoro prije godinu možda, prije, pardon, prije dvije godine prije korone sam ga sreo. Stvarno imam odnos s njim fenomenalan i super i dobar i kažem bio mi je tri godine tamo trener, koliko je već bio, mislim tri, tri pol godine je bio trener. Bio mi je i, i volio me, ne mogu reći, sad kad smo se sreli, kažem tu u Turskoj prije, dvije, prije korone, ove, prije dvije godine, ono smo se ispričali, izgledali, ljubili, vraćali film, detalje neke. Čudan je lik bio. Čudana. Čudan je lik bio, sam je vodio. Danas svaki trener ima deset pomoćnika, Ovo ono. njih su bila dvojica, Kristof, Daumir, Roland Koch i oni su držali bagru od 25 uh, uh, idiota u slačionci, 3-4 hrvata, 5, uh, 5 brazilaca, 5 uh, švaba, 3 ova, 3 ona, sve su držali pod kontrolom, nikad ništa nije bilo i sami su radili treninge i vodili mi smo znali sve, ali ja, opet se to vraća na jedno, ako znaš na terenu nogometni jezik i ovo, onda, onda nije problem. Nije problem. M meni je, ne mogu reći, meni je bio dobar, meni je bio super, tako da... A na koji način je komunicirao? Puno ono davo na pripremu ili je puno davo... Švabe na. su poznate po onim takozvanim pripremama, znači dakle, hardcore pripreme i to je istina. Mi smo trenirali puno za vrijeme priprema. Mm. Znalo je se deset, tri treninga su jutro, sedam, deset, četiri popodne, mm. sedam, deset, četiri popodne, tri dana tako, četvrti je slobodan i znalo se. Ali smo i bili spremni i uvijek je. Ko izdrži, preživi, igra i to je, jednostavno je tako. Nema puno filozofije. Ako smo svi zdravi, onda je on sretan. Onda može izabrati bolje ono što on misli i uvijek rotirati ili mijenjati, ali nije bilo puno tu kako bih rekao ni pametovanja ni nešto, izmišljanja ili razgovora, klasično sastanak, tap, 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 to je tvoje, to je tvoje, sastanak u vezi protivnika igraju tako i tako, to je to. I vi znate, znaš ti stoper, ti zadnji vezni, ti napadaš, znaš što trebaš raditi sad crtati ovo, ono, pak su to, ajmo reći, gotovi igrači, malo veći mm. level, ne možeš ti sad doći u City pa crtati ovome De Brunu, e, trči ovdje, i dodaj s ovim dupli pasma, da, bravo. Daj mu tamo na teren i sjedi uživaj. Mislim, tad je u, u Leverkusenu još uvijek igrala prava igračka legenda, uh, Ulf Kirsten. Kakav pa, je on imao status uh, u klubu? Pa on je tad bio najstariji u klubu, e on je najstariji u klubu, ovaj, kako se zove, tad bio i zvijer. Ne znam kako bi ti opisao, ja volim i kad s djecom pričamo s klincima, igračima našim ili napadačima ili e, koji je napadač, ovo ono, pa se volim stalno njeg isticati jer sam i dan danas se čujem redovno i viđam s njim i u dobrim se odnosima igramo na kraju krajeva za deset, za deset dana igramo jedan turnir veteranski zajedno, stalno igramo svaki mjesec dva igramo veteranske turnire za, za legende Leverkusena ovaj, i to je, 35. godini 35. 6. kad je prestajao je bio gladan i ljut ako mu ne dodaš ili ne zabije go a tada je već imao iza sebe ja mislim, u deset godina, najbolji strijelac u zadnjih deset godina. Znači, u deset prvenstava, slagaću te, nemoj me hvatat, mislim, tri ili četiri puta prvi strijelac. Tako nešto, da. Tako I tri nešto. ili četiri puta drugi. E. U deset godina. E, nisi daleko od tu, tu negdje. A nisi da. osvojio prvenstvo. Ok, mi smo u tih šest godina tri puta izgubili prvenstvo za bod i za gol razliku i tri puta bili drugi za dva, tri boda. Bio si znači blizu. A ti znači iz kluba koji nije osvojio si bio osam puta, ajmo reći prvi strelac lige. Znači, to je bilo, ja neću nikad zaboraviti uh, uh, situaciju, zadnja utakmica njegova u karijeri. Uh, zadnja u karijeri, ja mislim, da li je dvije, dvije druga ili dvije treća, dvije treća, ili dvije druga, ne znam više, slagaću te. U subotu je u petak je trening, završnica lagani trening prije utakmice i mi smo se već zezali, već, smo, već sam ja sad treći, četvrti po starini u stažu u klubu i već se i ja pitam nešto i daj mi centriraj koju sa polu distance. nema nikog na golu na kraju treninga da on na prazan gol deset puta sa lijeve strane po zemlji zabije na prazan gol i s lijeve strane da mu se centra da na prazan gol. Ja govorim, jesi ti idiot? Kaže, što je? Idiot trideset 35, 6, 7 godina, imaš 40, umro si, sutra se opraštaš. Ne, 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 ja ću ga sutra zavljati. Hoću vam reći koja je to želja za pobjedom i glad, a sve ima, sve je osvojio, sve je napravio, sve da... U 35. godini, tako, razmišljanje. Sad so, zamislite da nekom našem to kažeš, nekom našem to kažeš sa 35 godina Duhovi, sinka duhovi. Ruše nam se stvari. I to znaš šta je palo duhovi van zemaljca? <laughs> to je takav ono, ne znam, fenomen. Ja, ja ga obožavam. Obožavao sam ga kao igrača i to je... A pazije, on je još igrao za reprezentaciju istočne Njemačke. Istočne Njemačke, ove Njemačke i... On je s njima anegdota, uvijek imaš, on je svog cimera, Tomasa Linkea, igrao tada u Šalki u Njemačkoj su bili cimeri kad je bio kažnjen, kad je bio kažnjen, mislim da je to 2000 tisuće na korneru ga je upalio laktom on ga je čuo cimeri se upalio ga laktom i sve zube je izbio znači nije kamera vidjela Naknado su ga kaznili devet tjedana ja mislim ne igranja i šezdeset tisuća maraka ne i na treningu kad su to onaj kako se zove DFB, Njemački savez kad je to zasjedao da vidi kaznu koja je se deslo povlačenje na korneru i on je opalio lakno. Ali nije kamera, nije bilo vara, nije ovo mm. bilo ovaj samo ostao dole i drži se i ode zuba nema, nema i krvaja. I na trening je došla kamera, kaznili, već je kazna iznesena i ovo ono je intervju kaže pa kolegi iz reprezentacije i plus cimeru ste to napravili. Bili, kako je to, kaže on, kogod me povuče ovako će dobiti. Kogod me čupa za dres ovako će dobiti. Pa Cimer je kogod. Nema... Je to nema, nema, kako bi ti rekao, nema povlačenja, nema ništa, hoće zabivo. Mi smo znali se hvata za glavu, on kao napadač. Nije bio nešto tehničar ili ovo ono, ali Nek' bude neka kratka lopta sa golmanom ili golom ili stoperom, svi su u golu. I golman i stoper i on i lopta. I ko će izaći, izaći. I sa zemlje ko se digne, diže se on i diže ruke, go. A ovi se drže za noge polomljeno sve. Takav glad, ne... Tako se rijetko viđa. Ja u karijeri svojoj u životu nisam vidio tako. Nešto jesam i u Engleskoj. Ali ovo je stvarno... I mislim i to se vidlo svaki put kad on igra. Ta jednostavno, ono, van ljudska upornost Želja i volja, za, da. To. Znači, centriraš na drugu ili ideala, neki šut na penal ili na ono što smo mi naučili. Ako je njeg prvo priletila, on zove trenera, vadi ga, mijenjaj ga, centriraj po zemlji na prvu i ne pitaj ništa. Ili, ili poluvisoku na prvu i ne brini se ništa. I to je to? I to je to. Ti svoje završio. On će nekako biti ispred igrača i zabit ga i gotovo. Strašno što? Da, e, pričat ćemo malo o toj hrvatskoj koloniji koja je bila u Leverkusenu, kasnije su došli i Vranješ i Babić. Tako da je stvarno tad bilo ono... Bio je i Zoki, i tako, Mamić, je Zoran i Zoran Mamić. Tako da je Franki to samo bio Urić. poluhrvatski klub zapravo, ne? Ali rekao si sam, bila je uvijek tamo jedna velika brazilska kolonija. Je, uvijek je e, I dva koja su se, čini mi se, tri koja su se najviše istakla. Paulo Sergio, Zeroberto... On je prije bio. Paulo Sergio je, Paolo Sergio je bio... Otišao je, ja mislim, u Bayern München kad sam ja došao ili godinu prije. E, taman da. Da, on je prije mene bio. Ali si igrao i sa Lucijom i sa Zero Sa svima. I bioš ih je bilo pet. Ali tad oni su napravili onda kasnije nevjerojatno karijer. Još jedan je... možda najbolji od njih svi si zaboravio. Ne znaš, on je bio i kapetan Brazila dugo godina. Emerson, ne? Ja. Okay. Uh... Zero Berto, Emerson i ja smo došli zajedno iz te godine, 97 njih dvojica iz Brazila, ja iz Hrvatske. Nas dvojica, onda je posle 3-4 godine, 5 godina došao Lucio Leplo, mlađi od nas. Mm. I kako je... su oni bili frajere? Top. Ne, mogu, ne možeš reći prvo top igrači vrhunski, na kraju krajeva Emerson je bio dugo godina kapetan Brazila, poslije toga je Lucio bio kapetan Brazila dugo godina, znači da su top igrači bili. Zero Roberto ne treba, ne treba, uopće pričat za kakav je bio igrač. Bio je još jedan Robson Ponte, Paolo Ring. Koji Ring je, je legenda ne? Ko? Ring. Ne, Paolo Ring je došao iz Brazila, ali nije puno igrao kod hmm. nas. Bio je uvijek rezerva, mjesto Ulfa bi ulazio 5 minuta 10, ali je neka iz 40. godina djed negdje došao u Njemačku i dobio je putoncu, znao je da neće nikad igrati u Brazilu za brazilsku repustaciju tom trenutku je nešto Njemačka sa napadačima i dali su mu državljanstvo, mada mislim da je to možda i klub radi stranca, da, da, da su ga mogli prof, profurati radi stranca da nije stranac, da mu daju Njemačku putovnicu. Ali kažem, bio je ze Robson, Ponte, Emerson, Lucio, Paulo Ring. Koja ekipa? Bilo ih je. I bilo je nas šest sedam. Nas je bilo, ja mislim jedno, sedam jedno vrijeme. I kako se slagao taj hrvatski tabor sa bražanskim taborom? Super, dobro, baš, baš, dobro. Ne mogu reći. Najgore su prošli možda njemački tabor. <laughs> Oni su najgore prošli. Kad je bilo je nas, pa evo, glupo reći, ali znaš da sedam igrača je bilo naših, malo ne više nego njemaca koji je bilo. Da. E, I ko ima više problema s naučit njemački? Brazil, mislim, vjerojatno brazilci. Brazilci. Da. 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 Jel bio iko koji je znao dobro njemački od njih? Od brazilaca? Da. E, na početku ne, ali je, ajmo reći, e, e, posle je bio još jedan brazilac koji je isto top igrač, igrao dugo, Juan. A, stoper. Da. I on je došao posle na kraju kad sam ja već odlazio, mislim ili godinu dana. Ze Roberto, Paulo Ring, oni su... Oni su, ajmo reći, brzo naučili ili želili su naučiti Emerson. Naučili su brzo, ajmo reći. Imali su, mi smo imali svako svog, svako svog. Imali smo učitelja koji smo morali svaki dan, koji je svaki dan s nama provodio vrijeme. Sa, dva, oćeš, sa, dva, tri, pet, ko je želio više jer je to bio i stav kluba da se mora i što prije se mora savladati jezik. I koliko bi obično trebalo igraću? Pa, ajmo reći, šest mjeseci za normalnu komunikaciju što se tiče slačionice, nogometne okay. i terena. Da možeš lijepo komunicirati na terenu, što nam je bilo važno, stvari nogometne i u slačionici. A godina dana da možeš, ajmo reći, normalno i funkcionirati van terena, restoran, dućani i takve stvari. Ili neku komunikaciju sa, ajmo reći, možda novinarom ili nešto tako. Hmm, ok, pa nije puno. Ne? Pa nije puno, ali svaki dan onda po dva, tri sata bude puno kad pomožiš da godine bude ja. puno. A glava ovolika ništa ne ulazi. <laughs> <laughs> uh, ajmo se samo malo vratiti korak. Znači kako je bilo gledati te igrače koji su zapravo sa Brazilom bili i svjetski prvaci koji su kasnije dio njih s Bayernom sve o u europi Koji je bio doživljen njih vidjeti svaki dan? I se vidilo koliko su zapravo to veliki igrači. Pa dobro, tu je jedna stvar uh, u tom trenutku smo mi svi bili ja, ja pričam o sebi i u mom vremenu tada tamo. Mi smo bili svi isti tada, u tom trenutku jer smo svi isti jer Emerson i ja smo isto godište. Smo došli kao klinci sa 21 godinom i on je došao iz nepoznatog Brazila, mm -hmm. ja iz nepoznate Hrvatske kluba, on iz kluba. Ze, mislim, stariji godinu ili dvije od nas. On je već igrao u Real Madridu, mm -hmm. pa nije se, ajmo reći, nametnuo, pa ga je Leverkusen otkupio. Ali isto, ja osobno nisam znao čuo jesam, ja ali igraš u dragovodicu kako ćeš znati. Majke ti ovo ono. E, I ti su isto slačionci, ista su pravila, isto vrijedite. Izlaziš na teren, isto vrijedite. Sad iz ove perspektive, sada 25 godina posla ja mogu se pohvaliti i reći a Igrao sam s njim, imam broj telefona, mogu ga nazad, gdje se vidim se s njim ili sa Emersonom, ili sa Lusijom, ili sa Zero Bertom, ili takvim stvarima koje su... I onda vidiš, e, igrao se s njima tri godine, znaš kako su, znam. A u tom periodu su, ja imam 21 godinu, Emerson ima, Z ima 23. I borimo se za poziciju. Istu na terenu i pravila su za sve ista, i dijelo, i ponašanje, i sve, i, i nogomet. Ali sad, posle, vidiš, kakve su to, kakvi su to igrači. Ok, znao si ti tada, vidiš ti na treningu i na utakmici kakvi su to igrači. I sad ovdje posle, 25 godina možeš pričat, e, tamo je, tamo je, tamo je igra ova, igrali smo i takve stvari. Mislim, zato što to, to, su igrači koji su onako obilježili ono, cijelu nogometnu epohu praktički. Deset godina su bili u samom vrhu vrhova na svojim pozicijama, je. ne? Je, slažem se. Mislim, fenomenalni Emerson, Z, Z Roberto, strašno nešto. Baš strašno i onda sjetiš se onda ti bude lijepo igrao si 5-6 godina, ne znam kad su otišli oni. Tri ili četiri godine su ostali, tri ili četiri godine smo igrali skupa. Prije nek što su otišli, ovaj, prije nek što je, mislim... Emerson je otišao u Romu, u Romu Z a Z je otišao Z u Bayern. U Bayern, da. U Bayern, da. Bayern. I Lusi je otišao u Bayern kad... Ja, ba poslije, a, a onda je Emerson otišao u Real sa kapelom ga je poveo iz Rome hmm. u, u tamo, u, u Real. I na kraju još onda u, u Juventus. Na, da, koja karijera, na, da, na kraju još u Juventus. Da, već je bio slomljen, već je tad bio. Kad je došao s 21 godinom je bio A, yeah. s, sa koljenima, ali je izdržao i dobro. I, tako da, I strašan, dečko strašan, on kao i Zee. Sa Zeom sam se vidio prije imali smo neko primanje u Leverkusenu neke legende i došao je iz Brazila i tako vidimo sve to. Pa super, mislim, baš dobro da ste ono ostali svi ono... Je, ostalo na... je, ajmo reći u Leverkusenu, mogu reći, pravi je to, drže do toga i družimo se i igramo na kraju krajeva za veterane kluba ono. Za veterane kluba svaki mjesec, dva neke turnire mm -hmm. i ovo ono, dvoranske i tako to. Oni stari. Pa baš preko. dobro, ne? Da. A, tad u Njemačkoj postoji ta neka tradicija da zapravo prvi operatirac kluba i onaj koji je najeksponiraniji je sportski direktor. On je tamo držao do kulture sportskog direktora. Ne? A, tad, tih kasnih 90-ih početka, nultih, to je bila jedna strašna figura, Rainer Kalmud. Ne? Kako je on bio, fraj? Još uvijek je. Kralj. Baš, a? Kralj. U svakom segmentu. Po, po meni to je jedan od najinteligentnijih ljudi koje sam ja u svom životu upoznao, vidio. I dan danas bio sam mu na 70. rođendanu, sam dobio pozivnicu. Zvao me na 70. rođendan, bio sam na 70. rođendanu gdje je Angela Merkel čestita i rođendan. Oh. Vidio i ministri i svi, bilo je nas, ne znam, 150-200 iz kluba je bilo od te naše generacije kao najuspješnije generacije u povijesti Leverkusena od postanka. Po, Pozvao je nas pet, ja mislim. i To mi je bila velika čast od to toliko igrača koji su prošli kroz njegove ruke u 40 godina što je bio u Leverkusenu. Mm. Pozvao je nas petoricu na 70. rođendan. Bio je Ulf Kirsten, bio sam ja bio je Balak, bio je Jens Novotni, Bunkun Cha, jedan Koreanac. Evo prvih. I mislim ne mogu se sjetiti Schneider da je bio. Na hm. spet od 2040 godina igrača što je pošlo, na 70. rođendan mene nekog balkanca iz Hrvatske koji je bio OK, jedan od najviše stranaca, sa najviše utakmica sam. I tu sam proveo najljepše vrijeme i bio sam počašćen, kažem, ali najinteligentniji frajer. Najinteligentniji. Sada da sjede ovdje, da, da ga dovedeš da sjede ovdje da priča, prije 20-30 godina neki detalj s nekim čovjekom, bez olovke, bez papira, sve iz glave, točno detalje, šta si obuko, šta si rekao, šta si... Sve, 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 to je nešto nemoguće nemoguće. Kakav je odnos ovako, ono što bi se rekao day to day, sa trenerom, sa igračima? Mi smo kod... mi njeg viđali, e, pa ti, to, ne znači, viđaš, ti ne to su priče za malu djecu kad počnu pričat. On je bio direktor, bio je Alfa i Omega kluba. Mm -hmm. Bayer AG, Bayer AG, tvornica, firma, Bayer, Ljekovi stoje iza Bayer. I mogu kupiti cijeli svijet, mogu sve kupiti što hoće, ali ti mi predsjednika, ja sam predsjednika, mi smo predsjednika viđali dva puta. Godišnje. Ako. Kraj sezone, ona zakuska večera, bila je dobra sezona, čestitam, parti, sutra smo na godišnje, vidimo se za mjesec dana. I početak prvenstva, dan prije, u slačionicu sretno. To je sve što ga vidiš cijelu godinu. To je sve što ga ja. vidiš. A tako i Kalmunda, tako i direktora. Mm. Njeg možda češće je lide neka bude s tobom u autobusu ili ovo ono, ajmo reći češće ga vidiš, ali na trebini je, nemaš ti šta vidjeti. Jedino ako je neki urnebes bez u, u ekipi, u slačionci, rezultati, pa onda nekad bi si išao u slačioncu, pa imamo razgovor, ali nije to. I kako onda to zvuči? Onda, onda znaš da je stani pani? Onda znaš da je stani pani. Nekad zvuči, nekad je znalo zvučat ružno, ovo ono, a nekad je znalo i motivirajuće, ajmo reći ono, daj skupi se, ajmo nešto. A bilo je situacija kad je bilo spusti glave, sakri se da te ne vidi i to je to. A svi su ga respektirali, jel? Cijela država. Next klub, ne ovo, nego svi funkcioneri, svi sportski djelatnici, a čak i više od sportskih djelatnika, i političari, svi su ga i dan danas ga svi respektiraju. To stvarno je stvarno, ono, što se rekao, kralj, ne? Stvarno kralj, u svakom segmentu, u svakom segmentu, kažem ti. Gdje god bi mi otišli, on je bio broj jedan. Mm. Uh, ok, ajmo samo za kraj te epohe, Leverkusen spomenuti tu kobnu 2002. Znači, izgradila se super ekipa, sam se rekao, puno Hrvata, puno Brazilaca, njemački reprezentativci, tu je Balak, tu je Schneider, koji su izmjeli to svjetsko prvenstvo. Ne, gdje vi, njemačka, Schneider, je novotni, novotni, Ramelov. Tako je. To je praktički ono, četiri prvotimca, njemačka ključ te ekipe koja je došla do finala svjetskog prvenstva. E, plus svi ovi Brazilci, koji, znači, su, fenomen, osvojili. koji su osvojili, fenomenalni Zeroberto, fenomenalni Emerson, koji se ozlijedio jer je glumio golmana prije da. svjetskog prvenstva to me sigurno nije baš lako palo, ne? E, plus, Hrva, ono, okosnica Hrvatske reprezentacije, dakle, super jaka ekipa. I tri tjedna prije kraja igraju su tri utakmice, finale Kupa protiv Unter i finale ne, ne, Lige Prvaka. Ne, uh, ne. prvenstvo. A dakle, prvo Unter un, mislim da je tako, slagaću te. Unter prvenstvo. Finale Kupa, finale, finale Lige Prvaka. Kupa, Šalke i finale Lige Prvaka. I sad, vi ulazite u ta tri tjedna <laughs> i šta su prvi put u povijesti ulaziš u ta tri tjedna. Ja, ja je zadnja utakmica za Haing bio, je tako zadnja da je zadnja Tako je, tako je da. Predlađem i... ja bila. mislim da nama treba... Uh, unutar je ispod te godine. Tako je. zadnji, I nama treba bod. Ja mislim da nam treba bod slag. Mislim da nam treba bod i mi smo prvi. Igramo protiv zadnje i ja sam igrao tu utakmicu desnog bekaja šansa jedna šansa druga šansa treća sad peta šesta sad u jednom trenutku imaju to je bila i priča dugo vremena i to je uvijek interesantna priča helikopter je bio u zraku jer sa peharom i medaljama i sve i ne znam šta se dešava, jer Bayern je, mislim igra u Hamburgu. Ja, sam, ja U Hamburgu, jer gdje će, šta će, kakva će se situacija, a mi još ne vodimo, ne zabijamo go i sad je helikopter je u zraku. Prekid neki na centru sa strane, centar šut u 16 metara i odjednom lopta padana, ja mislim, negdje je pala na 11 metara, jer mi smo stojali visoko jer je daleko bio prekid, preko nas je prešla. I Balak ide izbiti u Kostobran od zemlje u Kostobrane i u Sjećam se muk. I mi uvijek pričamo to, zezama se. U tom trenutku smo kao svi pogledali u nebo, helikopter ode. <laughs> I onda se smijemo šta je sad. Uglavnom ostalo je 01. To je bilo... Ja mislim da se nikad neće oporaviti, to je rekao, mislim, Kalmu, nikad se neće oporaviti Leverkusen od toga, i ono i mi, to je nemoguća misija, značno dođe Bayern, pobjediš ga, dođe Dortmund, pobjediš ga, odeš u Bayern, Dortmund, pobjediš koji je treći i dođeš u koji je ispao već prije mjesec dana, ispao prije dva mjeseca, ispao i ne možeš bod uzeti. A bod ti treba, umjesto da, da je bila to utakmica u pola sezone, dali bi im pet komada. Da, gotovo I to je sigurn. nogomet i to je tako. Onda dva tjedna, ja mislim posle, smo igrali finale Kupa protiv Šalkija u Berlinu, isto 180 100 tisuća ljudi. Povedemo 1-0, ja slagaju što više se ne mogu ni, ni, ni sjećati. Mislim, poveli smo 1-0 na polovremenu, na kraju četiri 4-2. Isto primimo gol iz mrtvog kuta. Ovom. Opet katastrofa, panika. Sedam dana poslije toga idemo u finale Lige prvaka. 1-0, 1-1 i onda Zidane dao gol. Tako da je to. I plus onda je bila Zezancija. Zezanje je bilo jer mi smo izgubili tri uh, kao vice majsa, tri druga mjesta, a švabe su otišle na, na svjetsko prvenstvo, ovih pet mojih što su otišli, onda su izgubili finale, onda sam ja zezo kad se vratili, vi ste i gori od nas, vi ste gori od mene, vi ste izgubili četiri. Ali <laughs> kako je bilo biti u toj slučionici gdje ono misliš, mislim Leverkusen što sam samo rekao, Bayern sad dobio, Borussia. U Ligi Provaga se praktički sve, sve dobio. Sve smo, sve smo. Mislim, igralo se fenomenalno. Sve. Ne, ne znam. Još, Ali još se igra šampanjske nogome. Dakle, ne igra se neki nogomet tvrdi, bezvezni. Dakle, na ja se išli tog Leverkusena, igra se fenomenala nogomet. Da, nogome. u nas nije bilo tada, nisi bili igrači koji su igrali ono bez... Nego su bili sve igrači, ajmo reći, španeri igrači pravi koji su i voljeli igrati nogomet, koji su bili karakterni, trčali, mogli i a znali, jako znali. Simo Zea, uh, Zero, Roberta Emersona, Schneidera, Bašturka, uh, Baštur, Ildra, da, Ulfa gore naprijed, znači koji su njih petorica koja su igrala nogome, da je to strašno, žmireći mi reći. A mogli trčati, volili trčati, bili karakterni, ako treba udar, udarit, udarit, tuć. Znači, mi smo sve pobjeđivali. I dođeš tako u izgubiš. Mrtvo, hladno, ne znam, ja mislim da smo mi pogodili dvije, tri stative, dvije, tri prečke u Unterhachingu. To je Jednostavno neće. Mm, tuga. I danas kad pričate o tij, ta tri tjedna, mislim, jeliko prebolio to? Mm, uvijek se sjetimo, uvijek pričamo. Jer posle toga je bila još jedna godina, posle je bila jedna, ili prije toga, prije je godina bila, prije je godina bila gdje nam je trebalo iz devet, da, iz tri kola, četiri boda. Prije i godina. Pobjeda mi i to je to. I to je to. I igramo dvije kuće. Dvije kuće. I isto. I vodimo protiv Verdere 1-0, izgubimo 2-1 kući. I u Ninbergu u 90. primimo go. I da naravno kući pobjedom 3 ostanemo bodis. 4. Ne trebaju nam tri pobjede od tri da sami odlučimo, nego pobjeda i remi, a dvije igraš doma. Tako da, jednostavno mislim nije suđeno i da nikad budu i, i to je to. Moram priznati da, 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 iako gotivim Bayern, da mi je strašno žao da taj Leverkusen nije uzao veliku, jer bila je toliko dobra ekipa i toliko su lijep nogomet igrali i, i to... <laughs> je, istina, ali jedna anegdota, kako se zove, što se toga tiče, kad smo igrali to, mislim da smo igrali sa Werder Bremenom mm -hmm. kući. Werder Bremen kući, idemo u Ninberg i Hertha doma. I trebaju nam ono te tri utakmice četiri boda. I Jörg But golman, koji je imao, mi vodimo 1-0, 1 je, i mislim penal za nas i Jorg Bud puca jer on je pucao penale, ima 25 penala, 25 golova i ne znam jel mu jednom golman protiv onom golman koji je Brian pogodio stranu. I on profula gol. Sljedeći napad ili nešto 15 minuta poslije toga, Listeš onaj što je bio u Hajdu, Kristijan Listeš, sa 35 metara suhi list Rašen, izgubimo dva jedan. I ja poslije toga zovem Marija u Englesku, on je u Londonu u Chelsea, nešto pričamo, ono, zez, pričamo, ali al, tuga i ovo ono, kao i on mene zvao što je napokon osvojit, bla, bla, bla. Rekao, još dvije šanse, profulali smo, profulali smo penal. Ko je pucao, ja kažem, your koji ko je on, rekao, golman. On se počne smijati, pa nek ste izgubili. <laughs> od vas 11 to golman vam puca penal, to je bilo ono zezanje. Od vas 10 na terenu vama golman puca penal, nek ste izgubili. Ali ono što se tiče postotka i dan danas je, ja mislim, najuspješniji izvođač penala u Bundesliga. Mislim da posto toga ne znam da li je pucao ili nije pucao. I, ta, i taj udarac mu nije golman pogodio stranu. No. Nego on je, golman je se bacio jednu stranu, ali on je profil u drugu stranu malo pa Užas. Ne, to baš da je neka sudbina bila. I onda poslije imaš Isto, predzadnji tam bez problema ćeš pobijediti ili uzeti bod, ajde i kućeš, hertu dobiješ, što je I naravno tamo 85-88 minuta duga lopta, mi svi izašli na 16 metara, izlazimo jer lopta leti, putuje dugo, but stoji na crti, ne izlazi. Ovaj protivnički igrač vidi da ne izlazi, krene, so što mi govorimo, ono znaš kad dođeš, gdje trčiš, budala jedna od je Da će golman uhvati u pet metara i on stoji na on dođe i nakloni se jedan. I naravno dođe Herta, pobjediš je 5-0, 4-0, bez problema. Grozno. E, daj samo prije nego krenemo na, na, na ovu zapravo što, što gledati vjerojatno najviše zanima Hrvatska Hajduk varijantu. E, Ostoje jedna crtica iz tvoje karijere nikad razjašnjena. Evo, ja ju nisam uspio pronaći nigdje da se Značujem. razjasnila, a to je Portsmouth svađa sa Harryem Redknappom. Što se tu dogodilo? Otkud ti ta informacija, ajde prvo. <laughs> da zapalim jedno. <laughs> da zapalim jedno. Otkud Od, ti je ta informacija? Pa, iz više izvora sam, sam čuo da kao je situacija s tobom i Harryem Redknappom vrlo brzo eskalirala. Istina je da je eskalirala, istina je. Ja sam im ugovor brzo eskalirala, što sam si rekao. Ja sam se zadržao u Engleskoj, 7 mjeseci, 8, a trebao sam 4 godine. Eskaliralo je brzo jer ja sam čovjek koji naučio sam se tako, mrzim ako se nešto govorim da ne bude. Ok. Po cijenu bilo čega. I tako je eskaliralo i sa Harijem. Jer... Kako je krenulo? Šta je bilo obećeno? Evo ukratko. Može. Dogovor je bio u Zagrebu smo, on je dolazio dva puta u Zagrebu, on i predsjednik vlasnik kluba Milan Mandariš, mm -hmm. su dolazili dva-tri puta. Nije tajna da ja samo obožavam engleski nogomet, i volim ga i volim zadnje kluba engleskog premijer ligaša, draže bigru u njemu ne znam ti nego u Romi. Ok moje osobno nego u italiji nogomet općenito mislim osim milan mi je ok pojam starih vremena i to iz starih vremena kažem ali volim ono kulturu stadione i to i to mi je bio ja kad sam nisam htio da se malo samo sekundu nazad vratim ako već to pitaš zašto podsmor uh... Ja sam imao ponudu da produžim do kraja karijeru u rek rekao sam šest godina više neću, hoću neku promjenu, ne, već sam tu najstariji, već smo ostali samo ja i Novotni Ramelo, već po 300 utakmica, tu 400, znaš ono, šest godina smo tu, djeca se dolaze, mijenjaju se svi, mi smo ostali tu, ja sam rekao, hoću negdje ići, imam 27 godina, ono sam hoću promijeniti nešto. Imao sam ponudu iz Španjolske, dobar klub, Deportivo, Imao sam iz Rome, Deportivo tad nije bio dobar klub, Deportivo je tad bio fenomenalno. Deportivo, ne znam, uglavnom Deportivo sam imao, imao sam Romu. Tada. To sam rekao, majka, Deportivo kakav Roma, dok ne dođe nešto iz Engleske, ništa. Došao je iz Engleski posmor, Mila me zvao, ja sam odšao i ono, ljudi su se krstili posmor, Deportivo Roma, nigdje veze. Ja govorim, može mi dati milijardu ovdje, ja odšuvao, ja sam inače takav, dobro. lik i to je moje. Mislim, čudna odloka. Pa, Deportivo je ta top 3 klub u Španjolskoj, Roma je da top 3 klub se klubu prečudna. Ali sve ostalo da sam napravio nisam ja. Jer ja bi tamo odišao za dva dana i nisam to ja i to je to. Dobro. Oviću, idem džaba u Potsmort, u Englesku igrat premijer ligu, neću ići u Deportivo i Romu. I to je to. Svako ima svoje. Na kraju Jasne. kraja svako. I oni su dva puta dolazili, jednom, dva put, Harry i Milan dolazili i treći put kad su došli, kad sam ja rekao, ok, ajde, ako se približe uvjetima ovi oni, ja sam znao da ću doći, ali ako se približe ovim uvjetima, naravno, igra. I Milan je rekao, ok, ja sam rekao, imam uvjet jedan, ok, novci, dogovorili smo se za novce, za ugovor, i ima uvjet jedan, ja ne igram po potrebi, Igrao sam od 21. do 27. u lever kuzenu kod pet trenera. Po potrebi da li desnog beka, da li lijevog beka, da li zadnjeg veznog, ali većinu vremena ajmo reći sam 10% stopera. A ovo bi bilo jedna utakmica ako nešto zatreba, da li lijevi bek, desni bek, da li stop I sad imam 28 godina, više to neću. Sad doći da, uživam, igram, igrat stopera i to je to to vam je uvjet i samo to može. Milane, vi da znate. Ovaj, da, ide još jedan dečko iz Srbije, Dejan Stefanović, njeg dolazi iz Vitesea. Ja mislim iz Vitesea. On će igrati lijevog stopera, ti desnog. Desni bek je engleska jeftiva Steve Stone, lijevi je mali Taylor i još jedan Dezu. I to je to. Ja budem, ok, da se odmah zna, budem li igrao mogu u sezoni odigrati jednu ili dvije utakmice ako je povrijeđen jedan, dva, desni bek, pa ti nemaš boljeg na klupi pa želiš da ja igram, nikakav problem, ja ću odigrati. Ili ljevi bek, ili golman, šta god oćeš, odigrat ću jednu, dvije, nemaš ako ne. Ali da ću igrat konstantno, a na klupi bek, imaš ga, ili ne znam šta, to možeš milijardu staviti, ja odam. I prva utakmica je bila, ja sam igrao stopera i mislim da sam odigrao 21, dvije ili tri utakmice u toj polusezoni, sve po 90 minuta. Sve utakmice po 90 minuta, ali sve drugu poziciju. Znači, stoper, bek, stoper, lijevi bek, stoper, desni bek, zadnji vezni stoper. Znači, opet ne... u Leverkusenu? Ne, ne, u Leverkusenu nije bilo tako. U Leverkusenu je bilo po sezoni jedna ili dvije okay. utakmice, ovo nije. Govo ovo je bilo ili se ovaj povrijed ili ovo ono i on... I ajde jedna, jedna, jedna. I šutim, igram. I jedna utakmica dođe. Mislim, Aston Villa. U slačioncu. Ljevi bek. Ja kažem... Šta? Kaže on šta? Reko, ne igram. Ne igram. Kako ne igraš? Rekao ne igram. Kaže on da ideš na klupu. Reko, ne idem ni na klupu. I ja uzmem stvari, izađem iz slučionca i odem na tribinu. Samo tako? Samo tako. I meni Dejan Stefanović Deki kaže tak, brate, sjedi, Patrik Berger, onaj uh, bivši igrač Liverpoola i ovo ono, priča on Čeh, naš ovo ono, kaže, bratko, bratko, sjedi, šta te briga? I rekao, gotovo, ja sam završio. I ja odjem na trebinu i u ložu sjedem i vlasnik Milano. Oni je pored meni, Boris, šta je bilo da se povrijedio? Kad se povrijedio? Tako, nisam se povrijedio. Kaže pa ne igraš? Reko, sjećate se, sad smo pričali u zagrebu prije osam mjeseci. I on kaže, sjeća. Reko, vidimo se sutra u uredu. To je bio cijeli, cijeli razgovor. Ja dođem sutra u ured, kažem, šta ćemo, ništa, ja ću obaviti s Harijem razgovor, ćeš reko, završili smo. Pa kaže, ali ti imaš ugovor? Ja govorim, možete ga poderati odmah. Pa kaže, kako ćeš otići, imaš ugovor još tri godine, ne možeš otići. Reko, dvije, dva su rekao načine, šef. Vi mi date papire, idem negdje uživati igrat. Ili druga varijanta, ja prestajem nogomet, pa vama poklanjam te papire. Ali ja sutra selim. Čije, toliko da... si rigidan bio? Takav sam i tako je bilo. I kaže on, molim te, dođi sutra, razmisli. Ja ću obaviti car je, reko Rekao, nema problema, ja ću razmislit, ali ja sam svoje rekao, a imaš još tri i pol godine, stvarno me je volio. Sine, puno je tu novaca, puno ćeš zaraditi novaca, žena ti je trudna. Uh, so, ja govorim, sve super, slažem se. Ja sam svoje rekao, lijepo sam vam rekao prije osam mjeseci, jer tako je. Kaže, Milan, da, znao sam, rekli su mi da si zajeban, da će ako bude ovako, ako se bude desila, a ja sam znao i da je Hari zajeban, da Hari voli kombinirati. ovog sam se bojio. Ja sam rekao, lijepo vam rekao, možete mi dati pet milijuna eura, neću to. Dajte normalan ugovor i ovo. Kaže on, pravo si, ja sam ti i rekao neću. Sutradan sam, neću. Sutra sam došao, kaže on, jel se šta promijenilo? Je odlučio, se ohladio, rekao je promijenio se, spremio sam stvari sve iz kofere i stana i rekao sutra letim. Gdje letiš? Reko to je, letim za Hrvatsku. A štaš onda, to zavisi od vas, ili ostajem živjeti u Hrvatskoj, uživat, ne igrat nogomet ili igram negdje nogomet, tako mi date papire. Pa, I dali su ti papire? Kaže on, dobar si komad budale čestitam, ali ja sam kriv, <laughs> evo ti papiri slobodni. Ja govorim dobro, evo ti slobodni papiri i to je to. To je istina <laughs> sam. I još je bilo još nešto je na to gazda dodao, ali nije sad za, za javnost ništa, <laughs> nije ništa preveliko bi bilo da Jo Joj. A sa, rednapom ništa, ni riječi više? Ne. S tim što je on, o, jesam ja s njim ne osobno ne, ali ja mislim da sam imao par intervjua, sutra odmah novinari se digli ovo ono, bla bla bla. Jer u to vrijeme sam ja bio kapetan reprezentacije, uh -huh. bla bla, ovo digli su se i onda sam ja malo po novinama rekao, razgovarajte s njim, pitajte gospodina šta je obećao i kako smo se dogovorili, kako smo pričali, inače ne bi ni došao ovdje. Pa nek vam on kaže. I onda i dan danas obožavao je hrvatske igrače, zna se i kroz povijest i kroz sve koje sve igrao kod njega. I kad god mu spomene sve, sa svima i u super odnosima, sa sve oboža, voli, ali sa Borisom je imao problem, ogroman problem, a nije imao problem, ga je ona prije problem, sa mnom nije niko imao nikad problem. Nego je je tako, tako rečeno i završena priča. Imao <laughs> je sam sa problem. Ajmo malo na reprezentaciju. Znači, kako si rekao, bio si kapetan reprezentacije. 39 nastupa, ako se ne varam, sve skupa ne za znam, reprezentaciju. Ne znam, mislim da je 49. Ok. Dva velika prvenstva, 2002. 2004. 2002. 2002. 2002. Reprezentacija je nakon odličnih kvalifikacija. Odličnih, to, to treba spomenuti. Baš se igralo dobro u kvalifikacijama, otišla u Japan i Koreju i odmah prva utak. Ali nismo igrali tamo dobro. I odmah prva utakmica. Ja se sjećam, očekivanja javnosti su bila kad se vidjela grupa Meksiko-Ekvador-Italija. To je grupa koja će se proći ovako. Mislim, sad kad se gleda jedan Meksiko koji prolaze grupu na 7-8 svjetskih prvenstava u nizu, jedni Italijani koji su došli kao europski viceprvaci i u nevjerojatno jakoj reprezentaciji, taj je bilo možda jače od one 2006. koje je osvojila svjetsko prvenstvo i on je kvadro onako nezgodna ekipa sa dobrim igračima, ne bi, ne bi čovjek baš tako požurio to reći, ne, ali tad je percepcija bila ta grupa će ono biti ono Meksiko je kvadro lagano stavljamo za prvo mjesto To je bila percepcija tada u javnosti te grupe, ne? Pa dobro, naša percepcija javnosti je uvijek takva Uvijek je prvo, drugo mjesto gdje god Da, i onda se dođe tamo i prvo utakmite protiv Meksika i odmah Boris Živković no ja crveni sam... karton i jedan isterac i poraz 1-0, gdje Hrvatska u 90 minuta zapravo nije odgledala ništa. Pa cijelo, mislim, cijelo to, ja ne znam, nisam ni bio na pripremama za taj, e, nisam ni bio na pripremama jer sam imao slobodno duže od drugih, mm -hmm. jer sam, e, svi su igrači došli, došli prije. Nisu igrali final Lige prvaka? Ja, ja sam imao duže, pet, deset dana duže utakmice, treninge, plus kraći odmrde se tako da sam došao ono sedam dana sam možda bio s ekipom, jer ta cijela sezona 2002. godina, dvije prva, dvije druga je... Ja mislim ima podatak da sam ja, ja osobno odgirao 71 utakmicu. U cijeloj godini. Užas. Utakmice, jer mi nismo u Leverkusenu, ajmo reći tako, imali široku klupu i mm. nas je igralo 11 uvijek. 90, 90, 90. Samo je neko karton ili neka povreda bi se neko ulazio i mijenjao. Sve je sigralo 90. I kad to, to dodaš još, kažem ti, do finala Lige prvaka, do finale Kupa i njemačko prvenstvo i prijateljsko i reprezentacija preko 70, 71 udanj u cijeloj godini. E sad, gdje su trenzi, avioni, putovanja, hoteli, znači, bukvalno cijelu godinu, 365 dana, svaki dan, bus, avion, trening, hotel. I, ok. E, do tamo pripreme, koliko se sjećam, mjesec dana ili 20 dana u Japanu, temperature, druga, drugačija klima, vrućine, sparine. I kad bi malo reprezentaciju tada gledao i mi nismo... Tad je bila možda neka polusmjena smjena i generacija. Absolutno. I, i, i sada ta i temperatura i sve to, kad se posložilo, nismo imali neku ne znam, tu prvu utakcu protiv Meksika, ne znam ko je bio mlađi od, ne mogu, ne znam više ni sastav. Ja sam možda sa 27 godina bio najmlađi. Skoro, da. Ne znam ko je bio mlađi od mene u prvih 11. Bio je Joe. Mislim da je Joe igrao stopera. Mislim da je Joe i Robi su igrali stopere. Joe Šimunić i Robi, on je mlađi, evo. On je bio mlađi. Jarni, Joe, Robi ja. Boka, Šuki, soldo, koje, je, ne znam, šis, sve stariji. I na tome i taj glupi nesni penal što sam mogao i ostati na utlini i ne ići tamo i nikom ništa. Pa nek se drugi vade i ne gledaju ko je kriv, gdje je prošlo. Ako ćemo pričat realno i je otvoreno. Jer je prošla lopta kroz sredinu, dupli pas kroz sredinu, a ja sam desnog beka igrao, nisam tu bio nego sam vidio, ajmo reći prije vremena, da bi se moglo desiti, pa sam išao pokušati spas. I sad sam ja napravio crveni, je, crveni penal, jesam i eto. Analizirajte nogometno, pa se onda javite. Da, mislim, ta situacija je već bila mat situacija, ali to je praktički bilo u golu. Ne? To se išlo spašavati, se može. Ne? I postavljam pitanje drugo. Zašto? Zašto? Zašto bi išao desni bek spašavati nešto kroz, kroz sredinu? Je tako? Da. Apsolutno, ne. Ali kažem, Hrvatska nije odigrala ništa u toj utakmici, A te utakmice se vrlo jasno sjećam. Mi smo se dodali dva puta. I kako je onda bilo poslije na utakmici? Jel Italija. neko rekao, dobro ljudi, što je mm. rekao Mirko Jozić? Ne sjećam se. <laughs> Mislim, moralo je nešto reći u smislu, deški, pa mi nismo napravili ništa u ovoj utakmici. Ne sjećam se više. Sastanaka, razgovora se ne sjećam, ali znam da smo bili užasni. Stvarno nismo se dodali, nismo napravili šanse, nismo mogli trčati. Kod se na onoj temperaturi. Na... Onda smo išli negdje letili neku prijateljsku utakmicu, tamo igrali nešto ja, za savjez. Smo... Čudno, da, je... uglavnom cijelo svjetsko prvenstvo čudno malo. Da, mislim protiv Italije se izdrži prvo povrlo da se može gubiti 5-0, koliko su bili bolji. Onda uđu dvije ono, situacije, drž ne daj, Rapajiću, onaj neki gol di se odbije čudno, pa oliću, ovo. I onda je Kvadro opet isto kao pred Meksika, centar se ne pređe, ništa se ne napravi i izgubi se 1-0. I ko, sad, ko će to sad pametan objasniti? Da, te, teško, je, teško je objasniti koliko se zapravo loše odigralo. Skoro sve. I šta, Osim šta se desi pr... u glavama, pa da ono, ali... Možda i trener da je nešto iz i mijenjao i ovo ono. Ko će znati? Da. Sad je prošlo. Ja se sjećam po crvenom kartonu, mene se sjeća pod crvenom kartonu. Šta me briga? Meni, to je, to. Meni je dobro. <laughs> ne, nekako, malo je bilo tih svjetskih prvenstva gdje su, kad, kad, je reprezentacija išla, očekivanja bila toliko više od onoga što se zapravo napravilo. Jer... Ali nije bilo realno, to je... Da je se malo bolje sagledala situacija, nije bilo realno. Mislim, ali ja mislim da je bilo na temelju tih kvalifikacija gdje je stvarno igralo uglavnom vrlo dobro. Ne? Kvalifikacije jedno, ali jedna utakmica pa si šest mjeseci negdje drugo pa dođeš ja, jedna okay, utakmica. Ja. Pusti to. A ko je, je igrao u toj ekipi? Ko je igrao u toj ekipi standardno? Pa da, vrlo malo igrač. Vrlo malo igrač. Šta misliš da je lako odigrati turnir, neki uh, takmičarski turnir, bez igrača koji nisu u kontinuitetu? Ja, nije ništa lako Ne odigra, znam koliko nas je igralo dva, tri mislim, Obrana je zapravo igrala cijela. Niko Kovac je igrao standardno manje više. Ne? ne on je tad bio u Hamburgu, ja mislim. Da, ja isto On je bio u Hamburgu. Ja. A ovi napred... Ne znam da li je igrao on tada Je, ne, a ne, ne ovi igra. naprijed zapravo slabo... I je Niko, ja, igrao je Joe, igrao je Robi. Kažem, Četiri. ovi iza, ne? Četiri igrače možda. A naprijed drž ne daj. Naprijed nisu igrali, ni Šuki, ni ovo nisu bili, još su bili godine, vrućina i sve i to nisi u kontinuitetu, u ritmu nekom, teško je to. Da. Na bljesak možda jednu, ali opet na dužinu, to ti je kvalifikacije, dođeš dva dana, tu se skupiš, zajedništvo, ono, kući si igraš utakmicu pred svojom publikom pa te ponese i ti pobjediš i odigraš. A turnir je nešto drugo. Da. Mogu razumjeti. Mogu razumjeti da, da i, i, sad kad kažeš, čini mi se sad da je tu kad, javnost bila naj, naj kad Sad kad malo bolje razmisliš, i ti si bio takav sa javnosti, a sad kad malo promjeriš filozofiju sam... gledanja možda na to, na utakmicu, sve i način to drugačije. Ne, jasno je meni bilo da prije svega to podcjenjivanje Meksika je van svake započeo Meksika nema dva igrača u Evropi, svoja. Niko ne zna iz kojeg razloga. Znam neko iz kojeg razloga? Znam ja, zato što je dobro se plaća i igračima se ne da ići u Evropu. Užasno dobro. Da. Znači, užasno dobro. Znači, oni dole 3, 4, pet milijuna igra dole u Meksičku ligu, živi kući. Tako je. Ja sam igrao u Stuttgartu posle tri godine sa dva igrača koji su isključivo htjeli u Europu doći. A to i tamo bare, neko, neko hoće u, doći vidjeti. Tako je, vidjet, pa tako. naravno. Hector Moreno i tako. isto iz Japana će doći neko. To su dva došla u Študgrad, dva repustivca Meksika, jer su htjela doći u Europu malo živiti, vidjeti to. Će zaraditi 100-200 tisuća više ili manje nije ga zanimalo. Kužiš, Hlove ostaju dole žive i to je to. Ja, još kraljevi. Ne. I ne znaš kakvi su igrači. Pa kad dođeš na teren pa vidiš kakvi A. su. Pa brzi, okretni znaju. Ko će A, ga uhvatiti? Ali nekako uvijek, uvijek taj Meksiko, Ponašamo se prema njima kao... Mislim, pa nam se onda slično dogodilo i, i 2014. Ne? No. Opet, klima, vrućina, Meksiko... Misli, i, I opet isto u medijima. Ma taj Meksiko, no, pa tko su oni, pa to ništa, pa mi imamo ove igrače u Meksiku, šta? Pa niko od njih ne može, ne može u Europi, ne? I onda opet Meksiko te podere, samo tako, ne? Ne može ni šerif. Ovaj šerif, kako se zove, iz no. Lige prvaka. Pa te pobjedi tu, pa ode tamo, pa pobjedi Reala, pa ne može. Da, ja, baš uvijek nas taj Meksiko nekako doklesuri. ne? I, i, uvijek i, neko. <laughs> recimo, zanimljivo je to da općenito teško je hrvatska reprezentacija, ne, ne znam li što je li imaš ti neko objašnjenje, teško igramo protiv ekipe iz Latinske Amerike. Objašnjenje, ne paše nam, trče puno, brzi su, agresivni su i nama ne paše za naš Balkanski nogomet. Jedino objašnjenje. Su, ne znam koje je drugo. Mislim, I oni to bi su, ja rekao. I, on, I oni su uvijek tehnički bili dobri. Jel tako? A vole. A vole, tuč, a, vole a prgavi su, bezobrazni su, ne da. boje se. Bili su nis niski su rastom. Znaju igrat, vole, tehnički su potkovani. Brzi, okretni, top. A ne boje se, nisu ono da ne kažem šta. Vole se i potući sve. Gdje ćeš na ih nama dat? Pusti, neki idu tamo na Italijane, pusti nas na mir. Nama daje neke velike što se vole gradit, tuć, nabijat, mi ćemo s njima. Da, da, da. Uvijek Hrvatska ono dobro prolazi protiv Evropljena, ne, sad, sad i kad gledamo, recimo, gdje smo bili u finalu na, u Rusiji. Rusi. Znači, prvo igralo se u Europi, nije bilo vrućine. Znači, igralo se u Rusiji. Znači, vremenski uvjeti totalno suprotni od Japana, Koreje ili Brazila. Uh, tri reprezentacije koje smo prošli do finala sve Evropu. Znači, Danska, Rusija, Engleska. Nije bilo ovo da, da se sad moralo igrati ne, protiv nekih Meksikanaca ili... A i to bi bilo lakše u, u, u evropskim uvjetima klime i tak dalje, ne? Mislim, ali nije to samo Hrvatska. Sve evropske reprezentacije, kad, kad odu u ekstremnije, klimatske uvjeti igraju lošije, ne? Pa evo, Italijani i Španjoli. To je nisi naučio na to i nije to za, ne znam, nije teško ni nije objasniti. Da, no. mislim razumno je, ne? S razumno je, sasvim normalno. Mislim, nje, mislim, tad Njemci su došli do, do polufinala, to do finala, od prvim se otvorio još drijev, drugo imali su sreće, kad je sve branio i koji je još došao Turci. Koji zapravo su navikni na te uvjete koji su i u turskoj i tako dalje i to je to to ste dvije, dvije tad, europske reprezentacije da. Ne? i to isto nije slučajno Pff. Njemci, ok oni su došli bili su i kvalitetni tad i sve i imali su i sreće i bili SAD i stalno im se otvori džep kako uvijek stalno njima to je uvijek cirkus kad bi došli u klub i vratili se uvijek ovaj sve ovje kako mi Italiju, Englesku, vi... Šta ti ja znam, Bugarsku, <laughs> da. Rumunjsku, da. Kosovo, ali ajde daj. A mi se borbavamo za... Te, ja volim se ždrijeb otvoriti. Prati 20 godina, u 20 godina jednom da nije. Da. E, I onda u dvije karijera 2006. Hajduk. Je li to bila ona odluka, evo sad ću si priuštiti Hajduk za kraj karijere, ili su bili neki razgovori, mm. kako je to bilo? Ja sam iz Engleske se vratio u Njemačku, mm. još tri godine u Stuttgart. Sam odigrao dvije godine u Stuttgart, onda sam se povrijedio jako, u stvari povrijedio sam s Europskom prvenstvu, jako uspio sam zaliječiti ranu, liječiti povredu. Vukao sam je na Europskom prvenstvu, sam se povrijedio, već sam imao 29 godina, povrijedio sam se i onda sam iz Engleske otišao u Stuttgart. Magat me je zvao da dođem. Tamo sam potpisao tri godine ugovor. E, kakav je on bio, samo da te pregovorim. Dobar. Jer njega svi mrze. Ma ne, neznalice. Dobar. Ozbiljno? valjda U svakom pogledu dobar. U svakom pogledu dobar. Navodno previše tjera igrače, Koga ove od, ove od 20 godina, 21-22, šta bi ih trebao maziti? Što nije tjerao nas koji smo imali 30. Znači sve ok. Nama koji smo imali 30 rekao je ćete trenirati ujutro ili popodne. A ovi, ovi će dva puta. Ova ima 22, a ti 30. Ili ti sol do 35. Šta bi on ti trebao dva puta? Biraju ćeš ujutro ili popodne. I onda se mi dogovorimo, ajmo ujutro, da bi imamo slobodan dan cijeli popodne. Mi odemo ujutro na A oni, vidi ovih, kaže, deset mlađih. Pa oni će da trče. I za vas i za sebe. Vi mi samo budite tu na utakmici da možete njih tjerati. Znači sve ok? Sve top. Ja ne mogu ništa reći loše. I, i kad me zvao u Englesku, kad je izašlo u novinama da sam raskinuo ugovor, znači u 10. izašlo da sam raskinuo ugovor, da raskidam da sam nezadovoljan. U 11. me je zvao na telefon, je li istina ovo što piše u novinama? Ja govorim, je Felix. U 11. sati možemo se popodne vidjeti u Londonu na aerodromu. Ja govorim, možemo ja u auto na aerodromu, on sletio, sad do... će bil došao, ja govorim šta je, kako je, kaže to, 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 ja govorim bi. Sutra sam vidio, hoću sutra uzletio. što je opet se ugovor i završna priča. Znači, toliko te gotivio? Tako, tako je bilo i tako me je gotivio. Znači, deset je izašlo ujutro da ja sam nezadovoljan, da hoću da raskinem ugovor, u me je zvao, je li istina da raskidaš ugovor? Rekao imam želju, neću više ostati, situacija nisu ispošto što sam rekao, tren nije ispoštovao, šta sam rekao, kaže, bil došao, rekao bi, možemo se dogovoriti, možemo se naći, možemo, kad, kaže, stani, nazvaću te da provjerim, ja, imamo pet, mogu slijediti u London, da se vidimo na aerodromu i odmah imamo pola šest nazad, tako, Ja oni možemo. pet se vidjeli, 15 minuta, ja ti mogu da to, to, ja kažem, neću to, ne valja mi, šta hoćeš reći, rekao hoću to, to, to. Kaže on, sačekaj nazvao predsjednika, to, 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 može, može, doviđenja, vidimo se sutra. Ako raskineš ugovor, to ti vrijedi sutra. Ja sam ga najveće zvao, raskinuo sam, sutra je došao Za 12 sati sve. Super priča, ne? Nije bilo ovo. Moj agent, tvoj agent. Istin, to je jedina istina, sve ostalo je, to je tako bilo. I onda sam bio tamo dvije, tri godine. Dvije godine kad povrijeđen sam bio, bla, bla, bla dvije godine, onda sam treću godinu, dvije šestu, više nisam ni mogao igrat, ni, mislim, igrat na tom nekom ozbiljnom nivou i ovo ono, i došao je trener drugi, Trapatoni, gdje je isto htio da igram ljevo Bekar, rekao sam, doviđenja, još mi koljeno otišlo, nema od tog ništa, bla bla, i došla je razmišljanje, igrat ću još ovu godinu i imam, imam, 31. i to je to ako negdje nešto napravim, negdje ono... Egzotika. Egzotika, ako ne, vraćam se kući i to je to. I u tom trenutku je došao Hajduk. K'o te zvao Hajduk? Hmm. Pomozi mi. Predsjednik je bio Branko, gospodin Branko Grgić. Ja. Fredi Fiorentini. Fredi Fiorentini. Da su oni njih dva da su me zvali. Bacili mi bubu. Znaš, baciti bubu, 30 godina, 31 godina, meni... Imam ugovor još godinu dana u, u Stuttgartu, imam, ne mogu se ni odreći novaca. Našli se, oni stavili na papir svoje, ja stavio svoje plus minus, uspjeli se dogovoriti. I to je to. Kako su bile te tri sezone? Jel bilo... Pa dobro. Ne... bilo je dosta turbulentno tada u Hajduku, ne? Pa više se i ne sjeća, ali bilo je turbulentno meni, ono, turbulentno ne. Pokušavalo je se sve da se os osvoji, ali se osvoji to prvenstvo i to, ali teško je to dovesti mene, ok, jednog dovesti ili dva obrambena, ali već bez obzira što se radi o meni ili neko drugo staro je istrošeno ok možeš ti podnijeti te zahtjeve hrvatske lige nije to problem da treniraš srijeda četvrtak pa ćeš igrati utakmicu ali nije to ajmo reći neka ozbiljnost ne možeš dovesti po meni ja govorim svoje osobno mm -hmm. mišljenje bez obzira koliko cijenim branka grgića ono, kao osobu kao čovjeka i kao sve i to. i rekao sam u sto Teško ovako, na ovaj način, sad ćemo dovesti pet od 28, 29, 30, teško. I ti sutra ćeš biti prvi. Da je to tako, pa onda bi svaki klub malo više novaca, kupit ćemo ovog, ovog, ovo i osvojit ćemo. Nećeš. Ne možeš, nije to tako. Treba se gradit, gradit nešto. Hoćeš imati jednog, dva ili tri starija, nije problem. I treba. Ali treba i neka druga okusnica. Ne možeš samo... Ovih deset što dva put dnevno treniraju. Znaš, tako, i to je, to je teško, znaš. I, kažem, pokušavalo se, ono, pokušavalo se i koji još, ne znam, ne mogu sjetiti koji je došao, onda još i Andrić i ja i... Tad je Florin Černot, ja mislim, bio, tako? Zadnju moju godinu ja. Florin bio, ili zadnju ili dvije, ne mogu se više sjetiti da li je on bio zadnju ili, Verpakovski ili dvije Verpakovski isto bio. Marius Verpakovski, da je Sablja je onda došao. Bilo je, ali kažem, trebalo je, mislim, sve super, ali nisi osvojio. Nisi bio ni blizu. Nisi bio ni blizu. Dinamo je tada u 33 utakmicima imao 30 pobjeda. Ha, ti, ne znam, tad su počinjali ovi klinci Rukavina, Kalinić, Suba, Mali, Golman. Da si možda imao još takvih tri, ili četiri i nas tri starija možda i da si pustio godinu dvije i tražit za dvije godine titulu ili razumiješ? Ne? Mm -hmm. A ne, sad ćemo, došlo je mali rukavina iz Šibenika, ovo ono, 18 godina, ne, u svoj, šta ćeš usvojiti? Šta? Super, pa šta si ti pametniji od ovih od cijelog svijeta da dovedu tako igrače? Ti, ti si bio unutra, znači rukavina je tada, ja se sjećam, bio apsolutni hit. Ja se sjećam kad je igrao za, kad je Šibenik dobio Dinamo. Kad je on praktički sam dobio tu utakmicu. 2-1 Šibenik tad dobio. bilo je hoće Hajduk, hoće Dinamo, pa sportske svaki dan pišu tri strane o tome, pa oni zabire Hajduk. I tad se stvorila otprilike pompa usporediva s onom kad je Niko Krajnčar dolazio u Hajduk, kao, evo, sad smo dobili doslovce Mesiju. E, i... Ali to je Dalmacija, to je Hajduk, to je tako. To je jednostavno tako i dok god ja sam milijun puta sam im rekao sve je to super i ta ljubav i to ali dok ne naučite da sve to pada u vodu ako nije na terenu rezultat povoljan je to vam je sve super i ljubav i pompa i novine i mesija i ovo se dijete od 18 godina super i opet ćemo se vratiti na početak razgora. subota utakmica si ga zabio ispobijedio nisi šta ćemo stat a ako jesi, pobjedili smo. Super, bravo. Vidit ćemo te sljedeću subotu. Šta je sljedeću subotu? Razumiješ? Je, Kontekst uvijek je isto. Uvijek je isto. Uvijek je isto. Ja sam ga volio, volim ga danas, -dan, djete super i ruki i super, strašno. Ja se sjećam, ja se sjećam, kad bi završio trening, gospodin Zoran Vulić je bio trener i ja kažem, šefe rekao, Ostaćemo u ruki ja da mu samo nešto pokažem, da mu kažem, da mu objasnim samo dvije stvari. Nogometne, sa ovakvom brzinom, elegancijom, laganim korakom. Kaže, ostani, ja ostaću ja, kaže, da mu ja objasnim, da mu kažemo, kaže. Jer kako je on lako mogao proći pored igrača, a to nije koristio. Znači ono kad kažu 10%, ne 10%, on nije 1% koristio. Znači on kaže, koristi pola, 50% bit će što? On nije 1%. A kako to objasniti? Dječji nogomet, ne škola nogomet, ajmo reći, u djetinstvu na visokoj razini. Ja ne znam kako drugačije objasniti. Znači i ja bih ostao s njim, posl... ajde rekao, samo ruki da ti objasnim. Šta ti radiš? Da ti samo objasnim zašto nisi zabio prošlu utakmicu dva gola, trebao si zabiti dva gola, rijeci. Igrali smo s Rijekom, ti nisi zabio dva gola, trebali, trebalo si zabiti rijeci dva gola. Dolaziš na situaciju s centra, sa strane, ideš u punom šprintu sa stoperom 1 na 1. Dolaziš do stopera, usporavaš 70% svoju brzinu, 80% i praviš neko biciklo u mjestu ili počinješ rolat. Stoper staje, prilazi ti blizu, vraćaju se ovi iz centra i odjednom je pet igrača ispred tebe. Zatvoren gol, zatvoren sve. I stavi, uzme ti loptu ili te udari i šta ćeš onda? Kaže on faul. Ja govorim super, ali šta će mi faul? Faul mi ne treba ruki. Ja mu kažem, vodi loptu na mene, evo ja imam 30, taca, znači to je zadnja godina, 34-35 godina, vodi na mene. Samo uspori malo pa ćeš vidjeti. I on uspori malo ja stavim svoju nogu među njegove noge i on padne. Kaže faul, rekao super, 35 metara od gola, pogledaj gdje je gol. Evo ti faul. Evo, pucaj po golo, ćeš zabi gol. A rekao daj sad nešto napravi drugog. I on krene s centra. Čim dođeš kod mene, dva metra od mene, samo je pomakne, ljevo ili desno, nabije, gurnije i šprintaj. I on ide, a ja što rekao pokušat zaustaviti. I on ide, dođe u punom šprintu na tebe, samo je gurne, ti se nisi ni okrenuo, on već prošao i samo u gol. Ja, e, on, on, samo što nije odgore, da, ali ovo nije dribbling, nije kroz noge, nije ovo, ne. <laughs> Razumiješ me? E, ideja u glavi, ideja u, u glavi druga. Ja sam, ga, ja. ja sam ga stalno uspoređivao i na treningu stalno sam govorio Thierry Henry. Legenda, ikona u Arsenalu, i, ali Terry nije nikad usporavao. Ja kažem, pokaži mi jedan dribbling Terry henry ne si isto i građen kon, I brzinu imaš. Pokaži mi jedan dribbling. Svake sezone 30-40 golova. I uvijek su od 30-25 je na isti način. S lijeve strane uđe, na desno, po zemlji, u malu mrežicu, u drugu. I nikad na pucavanje. Uvijek samo je... Je istina? Je. Daj mi reci njegov dribling kroz noge, rolanje, peta, ovo. Ma ništa, to ga nije zanimalo. Dođe, oslobodi se prostor sebi da je primi u noge i da ide licem na lice, licem u lice, beku ili stoperu i onda drži gaće. Ili je žuti ili te je prošao. Ja sam ustalno to utvrđio, jer sam jer sam vidio da je to moć, takav lagan trk i sve, ali nije mogo to probiti. Koja šteta? Šteta. Žao mi je šteta, ali mislim recimo tu kad je bio Samir, oni su skupa igrali u dinamu i onda je rekao da je s njim uvijek najviše volio igrati jer da je razumio nogomet znao utrčavati u prostor i tako dalje i onda sam je rekao pa dobro ali vi bi uvijek prvih pet utakmica odigrali fenomenalno kod tandem onda ne. bi on negdje nestao ja kažem kako to onda objašnjavaš A on kaže nije volio nogomet nije ga volio, nije ga volio toliko koliko je, koliko je bio predodređen ali ne, ne možeš nekog natjerati da nešto voli, je li ne, tako? nema od te ljubavi, nema sreće. Je li tako? Da. Nažalost. Znači, jednostavno. Nažalost. <laughs> Ovo, vraćamo se na Ulfa Kirstena. Znači, eh, čovjek ima 35-6 godina. Kad se vratiš, onda posle vidiš, ali... I dalje grize u svakom milimetru za taj gol. Nismo svi isti. Ma ne trebamo ni biti. A i bilo bi glupo da smo svi isti. Svako je radiš tako. Da smo svi isti ne bi pričali sada. Da. Daj mi samo za kraj ovog prvog dijela prije nego pređemo na pitanje. Reci, od svih trenera s kojima si radio, ko ti je bio najimpresivniji? Da možeš reći, evo, taj mi je ono, promijenio karijeru. Ili? Pa ne znam. Sad ne mogu, ali je... Moram izdvojiti Dauma, on mi je bio prvi trener vani sa 20 godina, sa 20-21 godina. Kad sam došao, bio mi je prvi trener vani. I bio mi je dugo trener tri godine. A pored njih sam imao, pored njih sam imao još i, i, trenera velikih imena, tipa Bertie Fox, uh, Top Meller, um, Augen Thaler je bio jedno vrijeme. Onda dođeš Felix Magat, uh, Harry u Engleskoj, onda u, još je bio ovaj Trapatoni, iako na zalazu je Na zalazu, ali naučiš uvijek. Od ali možda to mi je i najduže sam bio sa Kristofom, pa mi je on ajmo reći, ono, red, rad, disciplina, gaz, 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 nema razgovora, nema priče, nema s tobom pozdravljanja, zezanja, smijanja, teren, posao, slačionica i to je tvoj posao i okej, okay, možda je neko ne voli taj stil ili način takav. Od igrača nismo, ono, ni igrači su svaka svoja biljka, znaš kakva. Neko bi ovakav pristup, neko bi onakav, neko onakav. Meni je pasao taj. Nemam šta s tobom razgovarati, nemam s tobom šta pričati, niti se obraćat. U deset je do dvanest tu i tuci, bori, trči i znaš ono. Snalaziš se kako najbolje znaš da ispraviš zahtjev, ako on kaže deset puta ja sam pokušavao 11 da se izborim da, je, da igram sa 21 godinom, što sam uspio se izboriti kod njega iz jednog dragovoljca. Nije mala stvar. I postati standardni s 21 godinom i od kako 10 godina sam igrao u Bundesligi i 10 godina sam kod deset trenera bio u prvih 11. I ne kod jednog, nego kod koji god je trener došao u bilo kojem klubu, bio sam u standardni a ne u nekoj pši ili negom gde. I to je bilo. Teren i tuci. Ako može on deset, mogu ja dvanest. Ok, takav je moj možda stil života ili ponašanje kroz nogomet i kroz općenito što sam naučio jer sam rano otišao i od kuće i, i, i svojim životom i sve i možda me to naučilo kroz mladost i odrastanje pa sam takav bio i na terenu i na na treningu i mm. na utakmici. Nije bilo boljeg, nije niko mogao više. Deset, trčimo deset km, trčat ću 10 i 100, 10 i 11, 15, 100, više ću od tebe. A ja mogu, možeš, mogu ja više. Razumiješ, mm. ali, da li je te naučilo to odrastanje, šta ti ja, ili život, ili to sve. Tako da je... I takav karakter ostane, u njemačkoj takav karakter prolazi. Prolazi, dođe na svoje. Prije ili kasnije dođe na svoje, jer dolaze situacije gdje sam ja imao ispite u subotu igram utakmicu 90 minuta za prvo momčad, poslije u, pobjedimo, poslije utakmice mi dođe dao mi kaže dođi do mene do ureda, poslije utakmice. Pomoćni trener kaže zovete da, zovete Kristof šta sam napravio. Pobijedili smo. 21 godina, 22. Dumaš. I do, idem, idem u njegov ured iz slačionice, skino kopačke, štucne, ča, imam šlape, idem šta sam pogriješio. Dijete, mislim, dijete, razmišljaš šta sam pogriješio, šta sam loše napravio, neće me staviti sljedeću, znaš, ono sve u glavi kombinacije, vrtiš, dolazim u njega u ured, izvolite šefe, sutra igra B momčad utakmicu tešku negdje. Regional liga. Regional liga. Da, treća Liga, Regional Liga. Ima pravo dva, dva profesionalca ili tri profesionalca ispod 23 godine igrati za Regional Ligu. Da li bi želio ići a Petar Herman je vodio ovaj dugogodišnji pomoćnik od uh, Juppa Henkensa. Mm. Petar Herman je vodio drugom. Petaru bi trebao uh, sutra pomoći stoper jedan. No, naravno da bi išao. Mrtav, umoran, ove utakmice. Naravno da bi išao. Sutra u bus s njima u deset od. Tiđi, Ti popodne igra je za njih 90 vrace. Nakon tri tjedna opet. Nakon jedno. A u međuvremenu stalno igram 90 minuta za prvu momčan. I nakon jedno šest mjeseci još jednom me je treći put zvao isto tako posle utakmice sve isto sutra bi trebalo otići igrati za zombe za momčad ja sam rekao naravno može poslije toga sam smo se vratili u nedjelju u ponedjeljak u stočioncu na trening pružio mi je ruku i rekao ti si položio čestitam šta sam položio šta sam položio odnos, poštovanje, respekt, lojalnost, sve živo si položio. Nisi se digo, nisi bahat, ti igraš za prvo momčad pa nećeš igrati za, za svoj klub, za B momčad. Razumiješ? Li, to, su. Ja, to su neke vrijednosti koje... To su psihološke ne. igrice koje oni stalno, pogotovo švabe, njemci, oni na tome puno rade i kad igrači dođu tamo, kad Balkanac dođe, te test igrice, i kad dolaze gledati ovdje igrače, mi sad znamo kako smo u tom poslu, pa kad gledamo s direktorima ili scoutima tih klubova, uvijek je ta karakterna crta u pitanju. Najviše stavljaju akcent na nju, kakav je karakter. Kakav, ja vidim da on zna nogomet, da je on igrač, ali kakav mi je karakter, kakav je karakter. I ja sam u tu položio karakter i gotovo sad tako rade. Super priča za kraj. Ba, baš mi je drago jer evo, nije baš poznat. Ali je istinito. Što se mora proći da bi kupio jednog a trenera. A isto tako je primjere u istom klubu, neki nisu pa nisu nikad zaigrali. Da. Uvijek u ima istom primjera klubu za ja jedno ali neću da pričam o njima, ali isto u mom, kažem. A isti je primjer napravio, Marko ja je samo rekao igraj, igraj, ja sam mu ugovorio jer je došao kod dijete 18 godina, igra igraj, utakmice, igra, igra, igraj. I nije odigrao možda u tri godine koliko ima ugovor kad je došao sa 18 godina. Možda za prvu momčad ću te dvije utakmice, dvije u tri godine jer je bio klinac 18 godina. Ali posle tri godine su rekli položio si dajemo ti na ugovor na četiri godine. Da dali smo u Novi Ugo na četiri godine, potpisujem da je igrao sve utakmice za prvom A neko to nije napravio pa je otišao. Mislim da znam koji igrač je, ali Mi smo govorili sve igra jer čemu, šta, ne razumijem, ali kažem, opet nismo svi isti. Dobro, napravit ćemo malo pauzu, onda idemo na pitanja gledatelja. Tako da, eto, mala pauza pa vaša pitanja.